Valja izbjegavati boravak u prostorijama gdje se nalazi više ljudi jer se na taj način virus gripe lakše prenosi kapljičnim putem. U takvim slučajevima treba te prostorije češće prozračivati, boraviti na svježem zraku. Mi kao pojedinci trebamo prati ruke jer se diranjem kvaka, predmeta koje je dirala osoba koja je kihala i kašljala i recimo imala gripu, neopranim rukama možemo mi unijeti u svoje tijelo. Najčešći simptomi gripe jesu opća slabost, povišena tjelesna temperatura, glavobolja, grlobolja, bolovi u mišićima i zglobovima te suhi kašalj. Ako povišena temperatura ne pada ni nakon 5 dana, svakako valja posjetiti svog liječnika. Znak je to da je došlo do komplikacije bolesti. Ovdje ipak u vrijeme prvih gripa, ali i tijekom zime, najbolje ide med i ostali pčelinji proizvodi. Bagrem i cvjetni, to su dva meda koje najviše idu. Da. Zašto? Cvjetni za na čaj, a bagrem više dječji med, lagani med i tako. Koje su cijene? 50 kuna je bagrem, 45 kuna je cvjetni. S time da ćemo dizati cijene, mi smo još po staroj cijeni već 2 mjeseca. Najskuplja je varijanta, kažu prodavači, kupiti jedan po jedan proizvod, čija se cijena kreće oko 55 kuna po staklenci. Dok su kompleti od 3 staklenke u prvi mak skupi, no dugoročno isplativi, a iznose 120 kuna. No, ide sve, ali najviše pitaju taj cvjetni zbog velikog broja vitamina, pa nekako taj je najpopularniji, a i po cijeni je najpopularniji. Koja je njegova cijena? Pa jeftinije od ostalih, 55 kuna je kila. Traženi su dakle bagremov med, med od kadulje i kraljevski nektar. Naći ćete ovdje i med blagotvoran za plućne bolesnike. Za bronhijalne i laringitične kanale, ako imate astmu, jako su dobri. Moja prijateljica iz Njemačke uvijek dođe kad tu i kupi par teglica, zato što je malo ne treba pupica. Olakšava te dišne puteve i dosta pomaže, jer je sadržaj eukaliptus, sjela i kadulja. Uzima se jako malo količinski, a dosta pomaže. Koliko se uzima, na koji način? Pa 3 puta dnevno, jedna čajna žličica. Na ovom smo štandu pronašli i med namijenjen za olakšavanje bolesti crijeva i želuca. Dobro ide prodaja propolisa, ali i mješavina kraljevskog nektara, odnosno propolisa, cvjetnog meda, praha i matične mlječi. Kraljevski nektar je 70 kuna od 450 grama i doza za mjesec dana. Nažalost, i ti su proizvodi nekim građanima u današnje vrijeme postali luksuz.